vodje. Jeste dogovorili tamo na zbornici, dobro, super. Evo, mi smo malo zakasnili. Gradonačelnik je obećao dolazi na vaš sajam lova i ribolova. To mi se još kazali. To si meni rekao da moram organizirati. Aj sam zainteresiran. Kad imate, ko je mjesec? To je u Novom Sadu će biti. To je kraj septembra mjeseca. A to onda dobro. Ja ću ga pocetiti. Onda će mi rekao sa upravo doći. Nemojte, ona dobro strelja. Dobro puca i... Imao sam turizam, lova ribolova i horsville, znači sam konjarstva, gdje imamo jednu halu, stari umjetnički zanat. Ajde, dođi, ono bliže. Pogledat ćemo da naše kolege iz Slovenije dogustimo, da nam budu gosti u našoj hali. Ovdje u našem zgradu. Jako sam zahvalan što je naša mjesna vijećnica ovako aktivna. Makar je iz oporbe, ali je dobro, nema veze. A kad imam pametne predloge o mjesnom vijeću, uvijek mi podržava mene i samo što dođe, što dobro za grad. I tako treba da bude oporba. Lepo rekla da ste vi narodski čovjek. Ovo je kolega... Boginja plodnosti. Boginja plodnosti? Ali Vojvođanka. Dobro. Malo, malo iz našeg grada. Prije što dam riječ i vama i gradonačelniku, pa sam kazao jednu sliku, ću vam dati jednu osobnu. Nije tajna, ali što ja radim sa rukama. E tako. Ugljen na stari način.